Šta ja radim? Šta ja radim? Gdje? Ne u cvijeće. Bravo. Donesi. Donesi. Di si? Di si? Vamo donesi, Holly. Holly. Tu dođi. A gdje je igračka? A gdje je igračka? Šta imamo? Znam. Sam sam mi rekao. Holly, dođi. Dođi. Dođi, njuška moja. Njuška moja, uhića moja velike. Vidi ove fače, vidi ove fače. A sad kad ja uzmem tvoju igračku. Ahaha. Ti ćeš dole.